Danas ćemo pokazati heklanje u krug, pravila heklanja u krug. Ovo je baza za raditi košarice, baza za osnovnu kapu koju ćemo pokazati u nekim od sljedećih videa. Ajmo početi. Znači, napravit ćemo prvo magični krug. Znači, započinjemo koji kod svakog započinjenja početnom. Dobili smo magični krug. S obzirom da ćemo raditi visoki štapić, odnosno štapić sa jednim namotom, u magični krug ćemo napraviti 12 visokih štapića kako bi pravilno išao ovaj raspored. Znači, ovdje ih mora biti 12. Kad se radi sa niskim štapićem, onda ih je 6, ali dobro, to ćemo neki drugi put. Znači, 12 visokih štapića radimo. Napravit ćemo početnu. Napravit ćemo lančić od 2, to će nam biti početna očica. Početni, ajmo reći, štapić koji nećemo brojati. Znači, ovo plus 12. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Sedam. Osam. 9, ćemo stegnuti, 10, 11, 12. Stegnut ćemo da dobijemo početak lijepi. Malo je deblja unica, pa moramo čvršće stegnuti da dobijemo ovaj lijep početak, znači da je zatvoreno. Znači, ovdje smo radili 1, 2 za onu početnu. Ova tu nam je već prva očica, jel? Ovo je onaj početni dio, vidjet ćete zašto poslije ljepše izgleda krug. Ja jednostavno tako radim, znači tu početnu koju ne brojim. Jel? Znači, ovo je prva. Kad smo napravili tu početnu i 12 visokih štapića, krug ćemo zatvoriti u prvu, znači kroz u prvi visoki štapić, single stitch, znači samo smo provukli i provučemo i kroz ovu. Nije single stitch, nego slip stitch, pardon. Dobili smo prvi krug. Ovo nam je prva, znači očica, tu ćemo napraviti opet jednu početnu. Nećemo ju brojati, znači u svakom redu ćemo raditi jednu rubnu koju nećemo brojati. Sad ćemo kroz cijeli krug, kako bi dobili pravilno širenje, u cijelom krugu napraviti u svaku očicu, vidite kako se lijepo vidi točno koja je ovaj veje, znači očice, u svaku od tih očica po dva visoka štapića, ne brojeći ovo, znači ovo je početni, napravit ćemo sad po dva. Jedan. Dva, jedan, dva. Znači i tako redom. Jedan, dva. Znači u svaku od ovih dva. Jedan. Dva. Vidit ćemo se, znači u svaku od ovih radite po dva, kako video ne bi predugo trajao, vidimo se u idućem redu. Došla sam do kraja, znači prvog reda, još ćemo u ovu zadnju, vidite kako to izgleda, znači ovo je nam je početna, a ovo je prva, znači ovo je prva iduća. Znači u ovom redu, ovo nam je zadnja, da vas ne buni, znači da bi dobili što pravilnije, ovo nije
više očica, jel? Ovo je nešto što smo mi dalje nastavljali. Zadnja u kojoj trebate napraviti visoki štapić, dva visoka štapića je ova. Znači, red ćemo završiti tako što ćemo u prvu očicu, znači ovo nam je rubna radi ljepote, ja bih rekla, izrade, radim tu rubnu, a onda u prvu stavljamo opet slip stitch kako bi povezali krug. Ako smo sve radili kako treba, znači ovdje je 12, ovdje ih treba biti 24. 24. Idući red radimo na isti način, znači 1, 2 kao početnu očicu i onda radimo sljedeće. Dvije očice, dvije, u prvu očicu dvije, u sljedeću jednu, dvije, jednu, dvije, jednu. Znači to je ovo kako sam tu napisala. Vidite, znači, ovdje je bilo 12, pa 24, a ovdje ovo nam je naš sljedeći krug, znači 2, 1, i tako za svih, ukupno ćemo dobiti 36, jel? Evo, sad ćemo pokazati kako će to izgledati. Znači, 2, 1. Vidite, znači onda iduću opet 1, 2, iduću opet 1, 1, pa u iduću 2, pa opet 1, pa u iduću 2. Nastavite tako redom, znači vidite kako se vidi lijepo 2, 1, točno se vidi kako idu. Znači 2, pa sad 1, 2, 1 i tako skroz do kraja reda, pa se vidimo na kraju. Išli smo do kraja trećeg reda. Znači ovo će nam biti zadnja, išli smo cijelo vrijeme 2 pa 1. Vidite, 2 pa 1, 2 i zadnja nam je 1. Ako smo sve pravilno radili, trebali bi imati 36 očica, ne računajući ovu rubnu. Znači ovo, ako 36 ako brojimo ovaj V gore. Jel? Ova nam je rubna, zapravo i nije očica, samo služi za spajanje. Znači da ne bude rupa između, jel? Zato ju radim. Treći red ćemo također spojiti, znači u prvu očicu u redu i spojimo sa slip stitch. Ja. Dobili smo naš treći red, pokazat ćemo i četvrti i u principu red, vidite kako lijepo izgleda sad, znači ne vidi se, ne vidi se gdje je spajano. Zbog te početne očice. Inače zna biti rupica, tako da evo, ja sam odabrala ovaj način. Naći ćete i drugačijih, ali meni je ovo super. Ajmo napraviti početnu. Dakle, početna i opet idemo u prvu istu. Idemo napraviti dva visoka štapića. Double stitch ćete naći na engleskom. Znači, dva visoka štapića, u sljedeću ćemo napraviti jedan i u sljedeću isto jedan. Ok, znači 2, 1, 1. Tu ćemo opet napraviti 1, 2. Da. Onda ćemo opet 1. Pa 1. I onda opet 2. Evo ga. Znači,
početna je bila. Pa nam je bilo 2, vidite kako se raširi, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Vidimo se na kraju reda. Znači, 2, 1, 1, 2, 1, 1. I tako do kraja, pa se vidimo na kraju. Znači, ostale su nam tri očice, znači zadnji redoslijed 2, 1, 2 i imamo 1, 1. Znači, ovo nam dalje nije očica. Opet imamo ovaj tu 1, 2 koja nam je početna, a prava prva očica nam je ova, jel? I tu ćemo opet napraviti slip stitch. Evo, dobili smo krug i veći sad nego ovaj. Znači, 1, 2, 3, 4. Ovdje su 1, 2, 3 reda. I vidite kako ono ide pravilno. Znači, idući red, svaki idući red bi se povećavao na način. Da budemo započeli, da pokažem. A onda ćete dalje moći sami, u ovisnosti kako želite, koju veličinu želite napraviti. Znači, ovo je opet početna očica u tu istu rupu koja nam je prva. Napravit ćemo dva visoka štapića kao naš početak idućeg reda. Dva. Nadalje pravilo onda ide u iduće tri očice, ide po jedan visoki štapić. Jedan. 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 I onda opet u iduću dva. Znači, nadalje ide opet tim redom. 2, 1, 2, 3, 2. Znači, ovdje smo i bili u svaku očicu po 2. Ovdje smo već napravili, pardon, ovdje je 12, ovdje smo u svaku očicu po 2. Ovdje smo napravili po 1 visoki štapić samostalno između, ovdje po 2, ovdje po 3. I bilo bi 4 skroz dokle god želimo da ide u širinu. Znači, služi za te heklanje tepiha, košarica, kapa. Ovdje negdje bi već stali da radimo kapu, ali to ćemo pokazati u nekom od sljedećih videa. Znači, to vam je ovo. To vam je ovo. 1, 2, 1, 2, 3. I tako bi kasnije išlo. Broj očica se povećava u svakom redu za 12. Svaki put, jer između radite niske, po jedan visoki štapić. To bi bilo to. Vidimo se uskoro. Pozdrav!